događaj je itekako važan za Hrvatsku, važan je za jačanje naših sposobnosti protupožarne zaštite. Hrvatska je jedna od svega desetak zemalja u svijetu koje trenutno u okviru svoje flote imaju zrakoplove Kanader i zajedno sa brojnim drugim zemljama Europske unije, a tu prije svega mislim na mediteranske zemlje, Grčku, Italiju, Španjolsku, Portugal i Francusku, radili smo sa Europskom komisijom i zahvaljujem ovdje na vodstvu, angažmanu i agilnosti povjereniku Lenarčiću, koji je zaista odradio sjajan posao u okviru komisije i koji je i prepoznat kao čovjek koji je digao sposobnosti Europske unije kada je riječ o civilnoj zaštiti i svim mehanizmima solidarnosti i pomoći na višu razinu, da smo došli u situaciju da je niz zemalja odlučio naručiti nove zrakoplove i da je broj tih narudžbi takav da se kompaniji de Havilland, koja je nasljednik kompanije Viking, komercijalno isplati pokrenuti novu proizvodnju, jer smo svi zajedno godinama čekali kako bi se modernizirala flota. Ovaj događaj danas, potpisivanje novih ugovora u kojoj dva nova Kanadera koji su znatno većih sposobnosti, dakle to su modernizirani avioni u odnosu na ove dosadašnje, njihov kapacitet će biti da je zahvat vode preko 6 tona, što je nova mogućnost, nova snaga, naravno brže gašenje požara u konkretnim operativnim situacijama. Dakle, svaki košta nešto malo više od 50 milijuna eura. U 100%-nom iznosu su financirani europskim sredstvima, čime će se broj zrakoplova kojim imamo povećati sa 6 na 8. Znate da ovih postojećih 5 Kanadera je kontinuirano u funkciji. Jedan koristimo kao zrakoplov koji služi i za rezervne dijelove i za određene situacije kada su potrebni servisi ovih 5 zrakoplova. Na ovaj način imali bi ih 7 funkcionalnih. Naši Kanaderi su još relativno mladi s obzirom na starost flote u nekim drugim zemljama i to nas čini ne samo dodatno osnaženim za protupožarnu aktivnost u Hrvatskoj, koja je intenzivna, osobito u ovim mjesecima kada su temperature velike, kada je više požara i kada zbog klimatskih promjena sve više i više rizika postoji za velike nepogode, a požari su jedna od njih, nego nas čini i važnim regionalnim akterom. Potpredsjednik Božinović spomenuo je koliko smo puta već izašli u susret i pokazali snagu da naše sposobnosti borbe protiv požara budu i ruka pomoći i potpore na zajedničkoj europskoj razini. Kada god se ukaže potreba, države signaliziraju prema komisiji da im je potrebna pomoć i naravno mi sukladno našim mogućnostima, prije svega procjeni gospodina Tucakovića i njegovih suradnika i zahvaljujući silnoj požrtvenosti hrvatskih pilota, hrvatskih tehničara, naših vojnika koji su toliko puta letjeli u druge zemlje, jer je to Slovenija, ali to je Bosna i Hercegovina, Crna Gora, Grčka, Izrael, Turska, bilo je puno takvih primjera i pokazali smo da je Hrvatska tu, da zna što znači ugroza od velikih požara i da zna na koji način može pomoći ostalima na Mediteranu.